Drago nam je što ste večeras uh, ispratili naš film. Ovo je naš prvi dokumentarni film. I uh, hvala vam što ste nam ukazali čast da uh, ovaj već ugledni festival otvori upravo film koji smo mi uh, producirali i uradili. Naravno, uz pomoć naših, naših sponzora i donatora. Uh, dok se nalazimo ovako na daskama, pozorišta i pod svim ovim reflektorima i e, svjetlima. E, I dok slavimo festival i dok slavimo umjetnost, e, izgleda kao da je sve ok i da je sve u redu. Ali u našoj zemlji i u našoj umjetnosti puno toga nije, nije baš u redu. I u ovom trenutku dosta umjetnika živi na ivici egzistencije. E, želim da kažem da upravo na upravo to želim da kažem na festivalu koji govori o ljudskim pravima i mislim da je pravo mjesto za to uh, još jednom bih se zahvalila ekipi koja je bila uh, uz nas prije svega našim kolegama slobodanu radoviću i Mileni Radovnić koji su producirali ovaj film također ekipi koja je uh, tehnički pomogla film i koja je koproducent filma ekipi uh, radio televizije crne gore donatorima Američkoj ambasadi, CGO,